Molim vas za jedan savjet, imam problema sa abdomenom. Sve sam nalaze radio i sve pretrage, sve u redu. Ne znam da li se radi o sihru. U toliko sam depresiji i tako dalje. Nije mi do toga da obavim vjerske dužnosti. U svakom slučaju, ako čovjek ima problema sa abdomenom i medicina kaže da je sve u redu, onda mu ne ostaje ništa drugo osim da se obrati e, osobama koje ispravno e, liječi od džinsko šetanskog djelovanja od crne magije, pošto može se desiti, doista može se desiti i to je jedna od čistih pojava da je problemi sa stomakom, abdomenom i problemi sa džinsko djelovanjem su usko povizani. Tako da čovjek treba da pokuša i pinjem zemzema, pinjem čorekuta, pin, pinjem meda, učinjem sam sebi da čovjek uči rukju, ali isto tako da ode kod nekoga ko će mu proučiti rukju i ako Bog da, nadamo se da će se to riješiti.